Najskuplje mačke dostižu vrtoglave iznose od preko 100.000 kuna. Koje su to mačke? Cijena mačka ne ovisi samo o pasmini, već i o načinu na koji kupujete mačku. Naime, morate biti svjesni da ćete za mačke od poznatih uzgajivačnica mačaka izdvojiti više novca. Prije nego krenemo s listom, pozvam te da se pretplatiš na kanal svih ljubitelja životinja, te da pozoveš svoje prijatelje na društvenim mrežama da učine isto. Slijedi top 10 najskupljih mačaka na svijetu. Na 10. mjestu nalazi se Peterbalt. Peterbalt mačka dobila je naziv po gradu Sankt Peterburg i naravno riječ je Bolt, što znači ćelav, a kao što vrlo vjerojatno pretpostavljate, mačka je bezdlaka. Ove mačke su ljubazne, odane i vole odlaziti van. Cijena ovih mačaka kreće se od 800 do 2000 dolara ili oko 9000 kuna. Na 9. mjestu najskupljih mačaka na svijetu nalazi se Maine Coon. Maine Coon je ne samo jedna od najvećih kućnih mačaka na svijetu, već i jedna od najskupljih. Iako je njezina cijena daleko manja od najskuplje mačke na svijetu, ipak nije malena. Cijena Maine Coon mačka kreće se u svijetu od 1000 do 2000 dolara ili oko 9700 kuna. Na 8. mjestu nalazi se Ragdoll mačka. Ragdoll je predivna mačka s plavim očima i jako dobrim karakteristikama. Dobre karakteristike i ljepota svakako doprinose i cijeni. Ove mačke su prijateljske, druželjubive, pametne, smirene i nježne. S druge strane, cijena Ragdoll mačka kreće se u svijetu od 1000 do 2250 dolara ili oko 10500 kuna. Na 7. mjestu liste najskupljih mačaka na svijetu nalazi se Škotska mačka. Omiljeni i prije svega slatki kućni ljubimac sa spuštenim ušima je svakako Škotska mačka. Ove divne mačke su pametne, prilagodljive, prijateljske, odane i skupe. Cijena Škotske mačke je otprilike 1000 do 3000 dolara ili oko 13000 kuna. Na 6. mjestu nalazi se Ruska plava mačka. Ruske plave mačke imaju reputaciju nježnih, stidljivih, ali nikako samostalnih mačaka. One žude za pažnjom vlasnika, ne žele biti zanemarene i nedostatak pažnje može dovesti do tjeskobe. Za ove lijepe mace vlasnici izdvajaju 1200 do 3000 dolara ili oko 13600 kuna. Na 5. mjestu liste najskupljih mačaka na svijetu nalazi se pasmina Sphinx. Sphinx je mačka poznata po manjku krzna. Dobra strana je da nema potrebe za četkanjem. Zvuči dobro, zar ne? Također, one su poznate kao izuzetno energične, pametne, znatiželjne i skupe mace. Cijena Sphinx mačka kreće se od 1500 do 3000 dolara ili oko 14600 kuna. Na 4. mjestu nalazi se Perzijska mačka. Nadaleko poznate Perzijske mačke potiču iz Irana. One posjeduju karakterističan izgled, ogromnu dlaku i jako su lijepe i slatke. Također, osim velike dlake, ove mačke dosižu i veliku cijenu. Cijena Perzijske mačke u svijetu kreće se od 500 do 5000 dolara, odnosno oko 17800 kuna. Na 3. mjestu liste najskupljih mačaka na svijetu nalazi se Bengalska mačka. Bengalska mačka ponekad svojim izgledom podsjeća na snažnu, mišićavu i spretnu mačku koja pripada divljini. Ipak to nije tako i radi se o jako ljubaznim i dobrim kućnim ljubimcima. Cijena bengalskih mačka kreće se od 1500 do 10.000 dolara ili oko 37.000 kuna. Na 2. mjestu liste najskupljih mačka na svijetu nalazi se Savana mačka. Uz Maine Coon, Savana je najveća pitoma pasmina mačaka na svijetu. Radi se zapravo o hibridu između domaće mačke i servala, odnosno afričke divlje mačke. Ove mačke su prijateljski nastrojene prema svima, pametne, zaigrane, aktivne i odane. Cijena Savana mačke kreće se od 1000 do 20.000 dolara ili oko 68.000 kuna. I najskuplja mačka na svijetu je Ashera. Ashera je mačka hibrid između azijske bengalske mačke, domaće mačke i afričkog servala. Osim što je prekrasna i posebna, ona je izuzetno rijetka, egzotična i naravno skupa. Cijena Ashera mačke kreće se od 22.000 do 125.000 dolara, odnosno oko 500.000 kuna. Ako znaš da još neke pasmine koje sam propustio u videu imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom te pozivam da podijeliš video sa svim prijateljima i prijateljicama na Facebooku i drugim društvenim mrežama, te da lajkaš video i pretplatiš se na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja. Želiš vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najljepših, najslađih, najodanijih mačaka na svijetu, znakova da vas mačka voli i još mnogo više.
sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima. Lijep pozdrav!